Dobar dan svima i dobrodošli na YouTube kanal Veliki dioničar. Danas ćemo pričati o dva paralelna svijeta, to su dionice i kriptovalute. Odgovorit ću na pitanje prije svega koje su razlike između kriptovaluta i dionica, te u ostatku videa ću preporučiti koje bi dionice mogle izravno i neizravno profitirati od rasta kriptovaluta. Ukoliko vam se sviđa ovakav tip videa, pretplatite se na moj YouTube kanal, lajkajte mi videe i podržite me na taj način. Na svom Patreon accountu redovno pričam o dobrim prilikama na tržištu, trenutno je popularan Best Buy serijal gdje pričam o najpovoljnijim i najkvalitetnijim dionicama koje se mogu kupiti u ovome trenutku. Isto tako možete provjeriti moje kupovine i prodaje, analiziram moje dionice i općenito pričam o stanju na tržištu. Odnedavno korisnici moga Patreona mogu pratiti i kretanje mog portfelja kojeg uspoređujem prije svega s Nasdaq burzovnim indeksom i također s S&P 500 indeksom. Isto tako možete provjeriti koje sve dionice posjedujem, kako stoje, kako se kreću. Pojedine su čak iskočile za više od 200%. Ukoliko vas ovo sve zanima, provjerite link u opisu ovoga videa za pristup mom Patreonu. Od ovoga trenutka su otvorene prijave za online radionicu na temu čitanja financijskih izvješća. Možete provjeriti kako se čita income statement, bilanca i cash flow, te kako se na temelju toga može procijeniti određena korporacija. Termin za ovu online radionicu je 27.3. Ukoliko vas više zanima, javite se na moj e-mail. Temeljna ideja kreatora kriptovalute je bila da kriptoimovina postane jedan dan valuta koja će biti prihvaćena za plaćanje diljem svijeta, poput kartica i keša. Dok se nalazimo na putu prema ostvarivanju tih ideja i ciljeva, mnogi ipak skupljaju kriptovalute. U ovome ćemo video razjasniti koje su razlike između kriptovaluta i dionica. Iako ih mnogi smatraju da su isti, ipak nisu i postoje značajne razlike. Prva i glavna razlika je u onome što posjedujete. Kada kupujete kriptovalutu, kupujete u biti digitalnu valutu. Jednog dana će biti naravno i moguće trgovati s njom, ali u ovom trenutku ipak je to sredstvo očuvanja vrijednosti i trgovanja između raznih trgovaca. Neki kupuju i prodaju određene valute. Dok dionice predstavljaju dio vašeg vlasništva određenoj korporaciji. Druga značajnija razlika je volatilnost. Oboje mogu biti volatilni, ali ipak za razliku od dionica, volatilnost kriptovalute je drastičnija, što znači da ne ovisi o nikakvim trenutnim faktorima te da se dešava često i bez razloga. Za razliku od kriptovalute, dionice naravno su manje volatilne prije svega jer korporacije podnose financijska izvješća temeljem kojih možemo provjeriti kako posluju i kada se eventualno može očekivati značajniji skok ili pad. Što se tiče nadležnosti i regulatornosti, to može biti dvojako pitanje i odgovor. Prije svega, dionice su ipak nešto zaštićenije, ali sloboda kriptovaluta, pogotovo u ovim vremenima, je možda čak i značajniji plus za kriptoimovinu. Zadnja stavka nam je vremenski period trgovanja. Kriptovalutom se trguje od 24 do 7, 365 dana u godini, znači svakom trenutku, dok ipak dionicama se trguje samo za radno vrijeme burzi. Od ponedjeljka do petka i to najčešće za vremenski period kada su burze otvorene. Postoje naravno i pre i after marketi vezani za tržište dionice, ali naravno to nije toliki volumen i nije toliki značaj trgovanja vrijednosnih papira. Prva značajnija korporacija koja bi mogla profitirati od kriptovaluta je PayPal. Možemo vidjeti da su od ovog trenutka dopustili i trgovanje, odnosno kupovanje kriptovalute putem svojih platformi. Ovaj članak je objavljen još i krajem 2020. godine, tako da postoje još par novosti vezanih za PayPal i kriptovalutu. Kasnije ćete vidjeti točno o čemu je riječ. Ovdje se navodi da će upravo ove virtualne valute biti prihvaćene od više od 26 milijuna prodavača, putem naravno PayPal platformi. Osim Bitcoina, moće se i trgovati Ethereumom, Litecoinom i Bitcoin Cashom. Osim naravno samo omogućavanja trgovanja ovakvim kriptovalutama, korporacije će morati prije svega investirati u svoju infrastrukturu. Ovdje možemo vidjeti da se navodi da će se dodatno uložiti novac za obučavanje radnika i izgradnju boljih platformi za omogućavanje trgovanja. PayPal nije prvi među korporacijama koje dopuštaju ovakvo trgovanje kriptovalutama. Prije njih su to učinili čak i Square Cash i Revolut, ali ova korporacija je značajnija jer ima puno više korisnika i više imovine putem koje kontroliraju tržište. O veličini PayPal korporacije dovoljno govori da ostvaruju zaradu od oko 18 milijardi američkih dolara godišnje, te da imaju zaposlenih preko 22.000 ljudi. Najnovija vijest koja se tiče PayPala je ta da će upravo od ovog mjeseca i dopustiti trgovanje, odnosno korištenje kriptovalute za kupovanje putem online trgovina u SAD-u. U prethodnom smo dijelu vidjeli točno kada su dopustili kupovanje i trgovanje kriptovalutom, a možemo vidjeti da su od ovoga mjeseca i dopustili kupovanje putem online trgovina za građane Sjedinjenih Američkih Država. Ovo je svakako veliki korak, prije svega zato što se kriptovaluta i kripto imovina izjednačava sa stvarnim novcem koje posjedujete u bankama na svojim karticama.
Ne samo da će s ovim putem izjednačiti novac i kriptovaluta, nego će s ovim putem potaknuti investitore da dalje ulažu u kriptovalutu, ali isto tako da se i rudari, odnosno majna dodatna kriptovaluta. Sada nam slijedi kratki rezime PayPal dionice. Trenutna cijena je 240 američkih dolara. Možemo vidjeti da su u protekli 6 mjeseci porasle za 30%, ali isto tako bi spomenuo da su bili na all time high 305 američkih dolara, te da su zatim nakon toga i znatno pali. Možemo vidjeti pad od preko 20%. Da li to ukazuje na dobru priliku za trenutnim investiranjem? Svakako bi se dalo razmisliti. Jednogodišnji porast preko 180%, u 5 godina možemo vidjeti preko 500% porasta ove dionice. Nakon PayPala, odnosno korporacija koja se bavi bezgotovinskim i kartičnim plaćanjem, slijedi nam jedna korporacija koja se bavi IT sektorom. Riječ je o korporaciji AMD koja se bavi proizvodnjom grafičkih kartica i procesora. Prije svega, svrha procesora i grafičkih kartica može poslužiti za stvaranjem dodatne kriptovalute. To je poznato također pod nazivom majnanje, odnosno rudarenje. Upravo se nalazi na stranici AMD-a, možemo vidjeti detaljnije o blockchain tehnologiji. AMD je korporacija koja osim što je dio tehnološkog sektora i što se bavi prije svega proizvodnjom grafičkih kartica i procesora, sasvim sigurno ima i dio svoje imovine, odnosno udjela u kriptovalutama. Ovdje upravo na njihovim službenim stranicama možemo vidjeti koje sve komponente računala, od grafičkih kartica pa do procesora, nude za rudarenje, odnosno za stvaranje novih kriptovaluta. Ovdje vidimo vijest da bi upravo AMD mogao izbaciti vlastitu kripto grafičku karticu za rudarenje, da bi se smirile strasti prije svega između okorjelih gejmera i majnera. Takve grafičke kartice će biti više orijentirane prema miningu za razliku od gamerskog svijeta, te neće u sebi uključivati VCN tehnologiju. Snažne i jake grafičke kartice postale su popularne, njihova svrha je prije svega bila u modernim videoigricama, dok za razliku od današnjega svijeta, u doba novih generacija računala, pojavljuju se aplikacije koje zahtijevaju jaču i temeljitiju obradu podataka, prije svega umjetnu inteligenciju i naravno stvaranje novih kriptoimovina. Tu je ta uloga grafičkih kartica. Sada prelazimo na kratki osvrt dionica AMD-a. Trenutno se trguje za 79 američkih dolara, te možemo vidjeti da u periodu od posljednjih 6 mjeseci su u plusu 1,44%. Napominjem da obratite i pažnju na to da all time high iznosio je 97 američkih dolara, koji je bio pri kraju prošle godine, te su trenutno u padu za čak i skoro 19%, što ih možda i čini dobrom prilikom za investiranje. Od poslovanja kroz duži vremenski period u godini dana su oko 100% u plusu. To u biti predstavlja i poduplavanje vaših uloženih sredstava. U posljednjih 5 godina vidimo povrat od 2500%, dok su čak i 2017. godine iznosili svega $10 po cijeni dionice. Ovo izlaganje nastavljamo u istom tonu. Nova korporacija o kojoj ćemo pričati je Nvidia. Upravo na njihovim službenim stranicama možemo promotriti grafičku karticu koja je napravljena isključivo za majnanje. Možemo ukratko provjeriti glavne karakteristike, specifikacije, koliko je potrošnja električne energije, koliko se brzo može majnovati koja kriptovaluta. Ono o čemu je AMD pričao, Nvidia je uspjela napraviti. Upravo možemo i popratiti ovu vijest da je Nvidia objavila novu grafičku karticu, prije svega namijenjenu za majnovanje. To je upravo što smo provjerili na njihovoj službenoj stranici. Ova grafička kartica će biti namijenjena prije svega za majnovanje Ethereuma. Htio bih naglasiti da je dionica Nvidia samo u 2020. godini skočila za preko 120%, što je stvarno veliki povrat, pogotovo u svijetu investiranja u dionice. Za majnovanje Ethereuma potrebna je velika snaga računala i dosta jaka grafička kartica, a možemo vidjeti da je cijena Ethereuma dosegla i skoro 2000 američkih dolara u trenutku objavljivanja ove vijesti, što je čak i porast od preko 100% u jednoj godini. Da bismo ukratko usporedili AMD i Nvidia i povukli paralelu, na ovoj stranici možemo usporediti koje grafičke kartice su najbolje, najisplativije i općenito najpovoljnije za majnovanje. Trenutno prema ovoj stranici najbolja grafička kartica za majnovanje je GeForce RTX 3080 Ti. Možemo također provjeriti prednosti i nedostatke, cijenu. Nakon nje slijedi nam Best Value grafička kartica, to je AMD-ova Radeon RX 5700 XT. Isto tako možemo provjeriti prednosti, nedostatke, općenito komentar na ovu grafičku karticu. Možemo vidjeti da pojedine grafičke kartice Nvidia imaju prednosti
naspram AMD-ovih i obrnuto. U kategoriji Best Performance grafičkih kartici Nvidia GeForce 3090 zauzima prvo mjesto. Nadalje možemo popratiti isto tako i prednosti, nedostatke, cijenu, koje sve ima prednosti naspram drugih serija Nvidia grafička i AMD-ovih. Isto tako za kraj smo ostavili bez budget Nvidia GeForce GTX 1660 Super, s obzirom na uloženo i dobiveno. Cijena dionice od Nvidia trenutno iznosi $513. Možemo vidjeti da u posljednje vrijeme dosta dionica oscilira. U posljednjih 6 mjeseci je u plusu svega 2,6%, ali prvo nam upada i pad all time high $613, zatim značajniji pad u zadnjem vremenskom periodu, te su trenutno u minusu oko 16,5%. Isto tako, možda i dobra prilika za ulaganje. Kroz godinu dana možemo vidjeti porast od čak 141%, što predstavlja $300 povećanje cijene dionice, a u 5 godina čak 1300%. Stvarno veliki povrati, pogotovo za Nvidia, ali isto tako i za AMD. Sljedeća korporacija, odnosno dionica koja će imati sigurno utjecaja u budućnosti od kriptovalute je Visa. Poznati pružatelj usluga bez gotovinskog plaćanja također je odnedavno uvrstio kriptovalutu među svoje instrumente. Nalazimo se trenutno na službenoj stranici Nvidia. Oni navode kao da je njihova temeljna ideja i pokretač bila upravo elektronička mogućnost kupovanja, odnosno plaćanja karticama, a kako se to evoluira, odnosno razvija s obzirom na godine, zatim su odlučili uvesti i kriptovalutu. Ovdje možemo vidjeti koje sve novčanike, odnosno koje sve partnere imaju za surađivanje, odnosno preko kojih se može vršiti transakcija između kriptovaluta. Zanimljiv je podatak da Visa surađuje sa više od 61 milijun trgovaca u svijetu, te također jedna od najvećih korporacija za plaćanje. Detaljnije možemo saznati da korporacija Visa će surađivati sa Coinbaseom i Foldom na stvaranju poveznice između digitalnih valuta i mreže plaćanja, a kao rezultat toga bit će 25 kriptonovčanika, koji je povezano direktno sa uslugama koje nudi Visa. Na taj će način korisnici ovih usluga moći svoja sredstva u kriptovalutama potrošiti putem Visa kartica. Dionica Visa je doživjela upravo posljednji dan trgovanja ovoga tjedna i pad za 6%, te se trenutno trguje za $206. To je čak i pad od preko $13 u jednom danu po dionici, sa 219 s kojim su otvorili trgovanje na dionici pa sve do $206. U posljednjih mjesec dana su nešto sitno u minusu, dok u posljednjih 6 mjeseci su u plusu skoro 5%. Također, treba provjeriti godišnje kretanje ove dionice, 52% u plusu. Ali možemo i provjeriti da su odnedavno bili na all time high na $226. Kretanje u posljednjih 5 godina nam pokazuje da su u plusu oko 166%, dok su prije COVID krize iznosili $208 po dionici, a trenutno su na $206. Možemo primijetiti od par dana pad za preko 7%. Posljedna korporacija o kojoj ću danas pričati je Mastercard. U biti glavna konkurencija Visi, a možemo vidjeti da su isto prije mjesec dana objavili ovaj članak gdje detaljnije pričaju zašto uvode mogućnost plaćanja putem kriptovalute. Ukratko u objavi se navodi da se pripremaju za budućnost, da omogućavaju plaćanje u novim oblicima poput kriptovalute, u biti rade ono da bi mogli sebi isprofitirati, odnosno podići razinu trgovanja, što je naravno i sasvim normalno, pogotovo ako je primijetimo da drugi konkurenti to isto rade. Također ističu i navode da žele podići upravo poslovanje trgovanja s kriptovalutama na neku drugu, sigurniju i zaštićeniju razinu, a kako će to na kraju funkcionirati ostaje nam da vidimo. Cijena dionice Mastercarda je ipak posljednjeg dana kao i Visa pala nešto manje, ali oko 3%, trenutno iznosi $356. Možemo primijetiti da u aftermarketu su nešto čak i u plusu, u posljednjih mjesec dana porast za čak 5%, posljednjih 6 mjeseci 8,7%, u godini dana čak 75%. Možemo vidjeti nešto ipak veći rast nego što je ostvarila Visa, a u posljednjih 5 godina možemo i provjeriti da su čak i porasli čak i 271%. Isto tako odnedavno su bili na all time high, ali možemo primijetiti i blagi pad od skoro 6,5%. Za razliku od Visa možemo vidjeti da od korona krize od $339 trenutno su na 356, što u biti predstavlja sličan omjer i odnos rasta s obzirom na taj vremenski period. Od kraja COVID krize čak su i porasli skoro 70%. S ovim bih htio zaključiti ovu vrlo zanimljivu i daleko opsežnu temu nego što sam je uspio ovdje predstaviti. Ukoliko vas zanima još detaljnije izlaganje upravo ovakvih tematika,
Pišite mi u komentaru, slobodno iznesite neku novu ideju za nekim novim video materijalom. Isto tako podsjećam vas još jednom da će se radionica oko čitanja financijskih izvješća održati sljedeći vikend. Ukoliko vas zanimaju detaljnije informacije, javite mi se na moj e-mail. Do sljedećega puta, sretna vam ulaganja i lijep pozdrav!